Današnji ćemo sat hrvatskog jezika započeti s izjavom Eugena Rota, koji kaže da čovjeku ne treba ni pola sata da posječe jedno veće stablo, a stablo je da toliko naraste bilo potrebno cijelo stoljeće. Slažete li se s ovom izjavom? Što kažemo za stabla, za drveće? Recimo naše šume. Kažemo da su oni pluća našeg planeta. Potrebno im je čitavo stoljeće da bi narasli, a čovjek ga posječe u jako kratkom vremenu. Što vi mislite o tome? Danas ćete poslušati priču o stablu koju je napisao Ivan Goleš. Udobno se smjestite i poslušajte. Ivan Goleš, priča o stablu. Bilo je to jednoga dana u rano proljeće, dok je sunce grijalo zemlju. Oko visokoga starog stabla bilo je neobično živo. Ptice su letjele na sve strane, cvrkućući kao nestašna djeca u igri. Vjeverica se penjala i spuštala po stablu, obavljajući svoje svakodnevne poslove. Mravi su žurili u kolonama gore dolje, lijevo desno, želeći i dalje zadržati naziv najmarljivijih životinjica. Samo je stablo stajalo mirno i pažljivo promatralo život oko sebe. Kako može stajati uvijek tako nepomično? Pitale jedna drugu ptice, oblijećući oko jedne dugačke grane. Zašto malo ne prohodaš po obližnjim livadama? Pitala ga je vjeverica, ne znajući odgovor. Mravi nisu ništa pitali jer su bili zaposleni. Ali poneki je od njih ipak pomislio kako mu nije dosadno stajati na istome mjestu. A onda pojavi se vjetar noseći kišne oblake i prostruje kroz krošnju stabla. Iskoristivši priliku, stablo zanjiše granama, zašušti lišćem i odgovori na sva pitanja znatiželjnicima. Zašto da hodam, trčim, letim? To mi nije potrebno. Ovdje gdje stojim imam dovoljno hrane da svake godine mogu cvjetati, listati i davati plodove. Nije mi dosadno jer od vas ptica, vjeverica, mrava i ostalih životinja koje mi dolaze u pohode saznajem sve što se događa uokolo. Mnogo toga saznam i od Ivice i njegove obitelji, koji često sjede u hladovini moje krošnje i pričaju. Osim toga, dobro se sjećam Ivičina djeda, njegova djeda i djeda ovoga, jer sam jako staro stablo. I mnogo toga pamtim još iz dana kada vi niste bili rođeni. A kada puhne vjetar, donese mi vijesti iz najudaljenijih krajeva zemlje. Djeco, koji vam je dio ove priče bio najljepši? Objasnite. Ima li možda nepoznatih riječi? Primjerice, kolona označuje niz. To sigurno znate. Recite mi, kada se zbiva radnja ove priče? Kako je bilo vrijeme? A kakva je atmosfera vladala oko staroga hrasta? Koga se sve tamo moglo zateći od životinja? Što su radile ptice, vjeverica? Tko je žurio u koloni?
A što je za to vrijeme radilo stablo? Što su se pitale životinje? Zašto mravi nisu ništa naglas pitali? Kada je stablo odgovorilo znatiželjnicima? Reci mi, zašto stablo nije dosadno? Tko često sjedi u njegovoj hladovini? Iz koje rečenice saznajemo da je to stablo jako staro? Kada stablo dobije vijesti iz najudaljenijih krajeva? Ova se priča nalazi u vašim udžbenicima na 124. i 125. stranici. A sada otvorite svoje bilježnice, napišite naslov Priča o stablu. Autor je Ivan Goleš. Vrijeme radnje nalazimo već u prvoj rečenici, a to je rano proljeće. Mjesto radnje oko starog hrasta. Glavni lik, već smo rekli da je to hrast. I njegove osobine su da je miran, šutljiv, iskusan i star. Možete zaustaviti video kako biste ovo prepisali u svoje bilježnice. A kada to napravite, čeka vas zadatak u radnoj bilježnici na 106. stranici. Morate napisati monolog jedne ptičice. Naslova Stablo je moj dom. U tom monologu trebate napisati gdje ptičica živi, kako izgleda njezino gnijezdo, tko su joj susjedi, s kim razgovara, čemu se veseli, što je rastužuje i tako dalje. Ne zaboravi da se tvoj sastavak treba sastojati od 3 dijela, to su uvodni dio, glavni dio i zaključak. Prema našem dogovoru, svaki početak tog dijela uvući ćeš za 2 prsta. Onako kako smo to i inače radili. Sretno i molim vas pošaljite mi svoje sastavke.